A sada nešto o opasnosti koja ovih dana, točnije noći, prijeti Hrvatskoj i Srbiji. Iz nekog razloga mediji o tome ne izvještavaju, politika o tome šuti, što je najbolji znak koliko je prijetnja velika. Vjerojatno kako se ne bi uznemirilo pučanstvo po srpski stanovništvo i napravila panika. Mi ipak smatramo kako je građane važno upozoriti kako bi se mogli na vrijeme pripremiti. Jer naime upravo danas na nebu iznad Hrvatske i Srbije pojavio se rijedak astrološki fenomen. Super mjesec, sjajan i velik kao rijetko kad. A znamo što se događa u noći punog mjeseca. Pogotovo u noći tako velikog mjeseca. I Srbije, evo, stiže zadnja vijest koja kaže kako tijekom dana ni Vučić, ni Vučićević, ni Vučević nisu nigdje viđeni, što iz sata u sat povećava neizvjesnost gdje će se i kakvi noćas pojaviti. Koliko velika opasnost Srbima i Hrvatima prijeti od vukodlaka, vampira i ostalih krvožednih stvorova, govori i vijest iz Vatikana. Naime, zbog novonastale situacije i vanjske ugroze po srpske opasnosti od takvih nadnaravnih bića, Papa Franjo i vaseljenski patrijarh Vartolomej, to je po hrvatski pravoslavni papa, složili su se da pravoslavci i katolici trebaju zajednički slaviti Uskrs. Konačna odluka još nije donesena, to je malo kompliciran proces unutar crkve, osobito pravoslavne, ali papa i Vartolomej usuglasili su se da treba ići u tom pravcu. Jer obojica su pametni ljudi shvatili da samo zajedno možemo protiv vampira i vukodlaka. Makar na Uskrs. Zajedno smo jači. Doduše, to je slogan za dan šećerne bolesti ove godine, ali prigodno je i to. Sigurno i Papa i Vartolome imaju problema sa šećerom. Nema tko u tim godinama, nema. A Boga mi za Uskrs šećer hoće skočiti od pečenja i kolača. Prva generalna proba zajedničke proslave Uskrsa održat će se već iduće godine kada se kalendarski poklapaju dva Uskrsa, pa ćemo vidjeti kako će to proći. Ako zajednički Uskrs prođe na miran način, tko zna, možda jednog dana i zajednička država bude. A to je već bilo, ništa od toga, zaboravite što sam rekao.